Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Akvarel. Na početku današnje emisije bavit ćemo se spojem znanosti i kulture. I to kroz organizaciju Ekonomskog fakulteta u Osijeku i Instituta za znanstvene i umjetničke istraživanje u kreativnoj industriji Andizet, koji će od 22. do 25. travnja ove godine organizirati tjedan kreativne i kulturne industrije Ekonomskog fakulteta u Osijeku pod nazivom Kreativna riznica. O čemu je riječ? Pokušali smo saznati na samom Ekonomskom fakultetu, pa pogledajte. Izuzetno važan projekt za Ekonomski fakultet, ali i općenito za Osječku sveučilišnu zajednicu. Vaš komentar kao osobe koja je na čelu institucije. Pa evo sada zapravo sljedeći tjedan zaista se počinje događati mnogo stvari na Ekonomskom fakultetu. Naime, u sklopu Festivala znanosti koje organizira sveučilište u Osijeku, biti će ovdje u ovoj novoj auli Glagoljice, biti će svečano otvorenje tog Festivala znanosti. A onda u srijedu također, u sklopu proslave 200. godišnjice rođena biskupa Josipa Jurija Strossmayera, odnosno obilježavanja dana sveučilišta, ovdje će se otvoriti festival kulture, odnosno kulturna riznica sa vrlo mnogo zbivanja, 70-ak zbivanja će se dogoditi u iduća 3 dana onda ovdje na fakultetu za sve studente Osječkog sveučilišta, a naravno stvar isto tako i za zainteresirane građane grada Osijeka. Profesorice Horvat, uvod u cijelu priču možemo reći da je bilo predstavljanje romana Alikvot u prosincu prošle godine. Kako bismo mogli zapravo najbolje sažeti spoj ekonomije i kulture? Mi se danas nalazimo u prostoru koji zovemo Aula Glagoljice, koji je Ekonomski fakultet oplemenio ligaturama glagoljičkih znakova koji su također spominjani u romanu Alikvota. Prvi put je vrata javnosti na predstavljanje knjige pozvao i otvorio Ekonomski fakultet u Osijeku u prosincu 2014. godine kada smo predstavili roman Alikvot. Meni je osobito drago što prestižna kuća kao što je Ekonomski fakultet u Osijeku i praktično i teorijski spaja kulturu, ekonomiju i ono što nam je svima važno, a to je institucijski nacrt buduće kreativne i kulturne industrije koja je zapravo sektor u nastajanju i koji nam svima budi nadu da ćemo u Osijeku živjeti i takve sadržaje na način da će grad i kompletna javnost imati i zadovoljstvo i korist od tih sadržaja. Na Ekonomskom fakultetu u Osijeku ove godine odobren je znanstveni projekt mladog znanstvenika koji je pozitivno recenziran na sveučilištu, koji je bio zapravo jedan od temelja kreativne riznice. Uz poticaj i potporu dekana i uprave fakulteta nastala je kreativna riznica. Kreativna riznica prije svega je popularizacijski simpozij koji promiče kulturnu i kreativnu industriju koja je u nastajanju. Ovim programom uspjeli smo okupiti 120 izlagača na 70 različitih programa koji pokrivaju sve sektore kulturne i kreativne industrije, a namijenjeni su apsolutno svima. Evo, mislim da svatko može pronaći nešto u programu zanimljivo i interesantno za sebe. Koga bismo mogli ovako izdvojiti, iako je vjerojatno nezahvalno izdvajati od tolikog broja ljudi, ali nekakve teme koje bi možda evo širem gledateljstvu bile najzanimljivije? Od najzanimljivijih tema imamo zapravo niz radionica koji se odnose na kreiranje marketinških i oglašavačkih politika prema nekim određenim sektorima, recimo kazalište, kako privući mlade u kazalištu. Zapravo smo se možda fokusirali na sve sektore vezano kreativne industrije gdje promatramo probleme kojima se oni susreću i institucije i pojedinci koji ih vode i koji u njima sudjeluju. Zapravo na sve dionike sektora kulturnih i kreativnih industrija. Suradnja Parka prirode i Kopačkog rita zajedno sa cijelom ovom manifestacijom na izgled je možda neobična, možda daleka, ali ipak ste našli određene dodirne točke. Točno, evo suprotno mišljenju da kultura nekako ne spada u zaštitu prirode, Park prirode ima osnovnu misiju zaštite prirode i promicanja prirodnih vrijednosti, ali mi jednako tako imamo na upravljanju jedan vrijedan kompleks, povijesni kompleks dvoraca Tikveš, gdje zapravo smo zaduženi čuvati i njegovati tradiciju i kulturne vrijednosti toga područja. Mi smo sada u tijeku, znači, planova za obnovu dvoraca u Tikvešu, ali ovom prilikom želimo podsjetiti javnost, podsjetiti naše sugrađane koji vrlo često to i zaboravljaju, da ovo područje je bilo interesantno i u povijesti, da su Habsburgovci izgradili te dvorce i da je upravo Izabela von Habsburg zajedno sa svojim suprugom Friedrichom
vrlo često boravila na svom, u svojoj ladanskoj kući u Tikvešu i da je ovdje zapravo se bavila fotografijom. Njena su područja glavna fotografiranja bile obiteljske fotografije, ali ono što je za nas posebno vrijedno to su fotografije pejzaža i fotografije etnobaštine mjesta u blizini Kopačkoga rita. Ja ću u svom izlaganju u sklopu simpozija predstaviti njen rad. Malo smo se potrudili oko skupljanja građe, baš za ovu priliku. Ja se nadam da će to javnosti biti interesantno. Evo, mlada ste osoba, sudjelujete u organizaciji ovog velikog projekta. Što to za vas znači i kakav je osjećaj biti u ovakvoj priči? Pa veoma mi je drago da sam dio ovog događanja kao organizacijski odbor. Stekla sam mnogo teorijskog i praktičnog znanja. Upoznala sam se sa djelatnostima kulturne i kreativne industrije, također sa poduzetnicima, profesionalcima i amaterima koje rade u tim djelatnostima, a s druge strane upoznata sam sa mnogo detalja koji su potrebni kako bi se organizirao ovako jedan veliki događaj. Nakon ovog iskustva koje ste spomenuli, kako vam se zapravo čini sa ta poveznica kulture i ekonomije? Pa vjerujem da će mi to dobro doći u budućem poslovnom, ali i studentskom životu. Imati ću neko već predznanje ukoliko budem sudjelovala u nekim sličnim projektima. Koliko ste konkretno koristili digitalne medije kao član organizacijskog odbora ovoga događaja? Moja zadaća je bila izvještavanje javnosti putem digitalnih medija. Tu ponajprije mislim na mrežno sučelje fakulteta, digitalne društvene mreže kao što je Facebook, prijavljivanje svih zainteresiranih preko sustava Eventzile, ali i svakodnevnu korespondenciju sa svima koji imaju upite. I kako gledate na posao koji ste odradili? Pa smatram da je posao dosta dobro obavljen. Prijave i dalje teku i nadamo se da će sva mjesta biti popunjena. Prijave smo otvorili prošli tjedan, dakle traju nekih 5 do 6 dana i već do sada imamo preko 1000 prijavljenih na različite radionice, od kojih je recimo njih jedno 8 popunjeno u potpunosti. Same radionice su zanimljive, vjerujem, većini onih koji će to posjetiti, međutim, izdvojili biste možda i nekakve večernje radionice? Naravno, za studente imamo također i večernja predstavljanja. Prvi dan imamo jedan performans koji vodi Umjetnička akademija u Osijeku sa svojim profesorom Jasminom Uljakovićem. U četvrtak imamo kinoprojekciju, u petak imamo predstavljanje posljednjeg romana profesorice Jasne Horvat i u subotu imamo još jednu kinoprojekciju u večernjim satima za posjetitelje. Profesorice, kad pričamo o ovoj manifestaciji, ne možemo ne spomenuti zapravo suradnju Ekonomskog fakulteta i Odjela za kulturologiju, što je zapravo i logično s obzirom i na sam naziv i na samu tematiku cijelog ovog događaja. Upravo tako, dakle, Ekonomski fakultet u Osijeku i Odjel za kulturologiju sudjeluju, dakle, zajedno sudjeluju u provedbi ovog projekta i Odjel za kulturologiju sudjeluje sa nekoliko manifestacija, radionica, predavanjem i izložbom, znači video i foto radova naših studenata. Konkretno projekt koji vi vodite, možete ga možda malo pobliže objasniti? Evo upravo sudjelujemo na dva projekta, dakle projekt znači Kreativnost moja prednost, čija je ideja razviti ideju do njegove provedbe, do izvedbe samog i pripreme za financijski plan. I drugi projekt je, odnosno druga radionica je financiranje projekata od znači ideje do realizacije, pri čemu je sam cilj same studente i sudionike usmjeriti prema najpovoljnijim izvorima financiranja, strukturiranju samog svog projekta, svoje ideje i u konačnici finaliziranju i realiziranju ideje. Kako bismo mogli ocijeniti trenutno stanje i odnos zapravo kulture i ekonomije? Jesu li se zapravo sve mogućnosti koje ekonomija pruža kulturnjacima uspjela realizirati na pravi način? Mi smo na pravom putu da otkrijemo sve ono što ekonomija može dati kulturi i što može crpiti iz kulture. Kultura je jedini resurs koji se obnavlja trošenjem. Ekonomija je toga svjesna, kreativna riznica, popularizacijski simpozij upravo to i pokazuje, objedinjavanjem kako profesionalaca, tako i iz kulturne domene, tako i ekonomista, studenata, svih zainteresiranih, dobnih i drugih provincijalnih skupina iz šire javnosti, tako da ja se nadam da smo na pravom putu. Samo ovaj projekt je prilično veliki zalogaj za Ekonomski fakultet, pamtite li, vi ste već dosta dugo na ovom fakultetu, takav projekt tolikog obujma?
Prvi je, koliko je meni poznato, i prvi je popularizacijski simpozij kojeg smo poduzeli ovakvog obujma. Mislim da se ne treba bojati izazova. Rukovodstvo fakulteta je prepoznalo, dalo poticaj, osiguralo i prostor i sve što nam je bilo potrebno za tu složenu organizaciju. A posebno je lijepo što su uključeni studenti. Imamo puno volontera iz redova studenata. Sveučilište se također organiziralo i ja mislim da na najljepši način pokazujemo kako možemo zajedno činiti i djelovati u prostoru kulture i ekonomije. Proteklog vikenda, dakle 11. i 12. travnja, organizirana je četvrta velika nagrada Osijeka u sklopu prvenstva u supermoto i skuter disciplinama te Alpe Adria prvenstva u supermoto disciplini. Kako je bilo, pokušali smo i sami saznati. Kao što ćete imati prilike vidjeti, bilo je vrlo atraktivno i to ne samo u ovom moto smislu. A posebnu zahvalu moramo uputiti i našem kolegi Tomislavu Strahonji, bez kojih određenih snimaka ne bi niti bilo. Upozoravamo gledatelje da bi snimke koje bi mogli vidjeti mogle biti šokantno dobre. Ovo je već četvrta velika nagrada Osijeka u motociklizmu u klasama supermoto i skuteri. Danas se događa, danas organiziramo prvenstvo Hrvatske supermoto i skuteri te Alpe Adria prvenstvo u supermoto. Možete nam malo pobliže te kategorije objasniti? Za gledatelje koji ne znaju, supermoto disciplina, to je kombinacija, znači vožnje po asfaltu i po ovom zemljanom dijelu ovoga, kao što možete vidjeti. To su dakle kroserice prerađene za cestovnu vožnju, dakle imaju slikove gore, veće kočnice i malo su jači motori, dakle nabrijani. U toj disciplini se dijele dvije klase, S1 do 450 kubika i S Open preko 450 kubika. U klasi skuteri su oni vozila koja viđamo po gradu, samo što su ovi skuteri dosta nabrijani, to nisu obični skuteri, idu i preko 100 na sat, ubrzanje im je 6-7 sekundi do 100, znači skroz nabrijane mašine. Tu imamo podjelu u tri klase, znači rookie, to je kao 50 kubika, 70 kubika i no limit, to je znači sve preko 70 kubika. Vjerojatno je jedna od najzanimljivijih kategorija upravo supermoto, koja je kombinacija vožnje po asfaltu, ali i po zemljanim preprekama. Tako je, to je zapravo jedina moto disciplina koja se vozi i po asfaltu i po zemljanom dijelu koji uključuju i skokove. Mi tu ovdje imamo dva skoka. Može nekad biti više, čak neke utrke imaju 50-50%, 50 asfalta, 50% zemljanog dijela. Dosta je atraktivno, baš zbog tog ulaz, prelaska sa tih podloga, pogotovo kada se izlazi sa prljavog dijela, pa su gume još prljave, a asfalt dolazi, ako se naginje tu vozači, imaju velike borbe da održe ravnotežu. Disciplina je dosta atraktivna zbog tih slajdova, jer se ne vozi onako, kako bi rekao, kao MotoGP-u da se vate putanje, nego se slajda dosta slično onaj izgled motora kao u Speedway, sa kontrakormanom. Ima dosta obilaženja, dosta padova. Mislim, meni je to jedna od najzanimljivijih motodisciplina uopće. Kad bude dosta padova, bude li dosta povreda? Pa kako kaže, sve ovisi. Nekad se od bezazlenog pada može izroditi teška povreda, dok nekad iz nekog spektakularnog pada ne bude ništa ni vozaču ni motoru. Kažem, to dosta ovisi i sreća i same okolnosti pada, da li je zapeo neki drugi motor ili je samo proklizao.
u zavoju i da li je na skoku krivo doskočio, znači sve ovisi o prirodi pada. Jel? Ali evo, ono što je bitno za reći, na moto utrkama u Hrvatskoj, mislim u svijetu je bilo poginulih, znamo i za Simoncellija što je MotoGP-u nedavno poginio, mislim, ali evo, da kažem u Hrvatskoj koliko motorista godišnje pogine na cestama, a nijedan na utrkama. A ozljede su kao u svakom sportu, nogometu, rukometu, svuda ima ozljeda, to je sastavni dio takvih, kako da kažem, kontaktnih sportova i tako malo agresivnijih sportova. Jel? Pustimo sad malo na strani ove negativne aspekte, okrenimo se onom pozitivnom. Rekli ste da postoje i kategorije skutera, to su ovi skuteri koje najčešće možemo vidjeti po ulicama. Može li bilo tko vozi skuter ovdje doći i prijaviti? Može, tako je, može bilo tko vozi skuter doći i prijaviti se voziti utrke. Znači, samo mora biti tehnički ispravno vozilo, znači mora zadovoljavati tehničke uvjete koje HMS nalaže, to je Hrvatski motociklistički savez. I tu sad ovisi sve o kubikaži, da li će se prijaviti ovaj ruki do 50, 70 ili ima ove džilere ove sa više kubika od 180. Isto tako za supermoto, vozači koji nisu možda u klubovima ili nemaju nemaju licence nacionalne za prvenstvo, oni mogu izvaditi promo licencu za određeni iznos, ne znam, 100-200 kuna je po utrci i mogu isprobati. Zato imamo u klasi supermoto, mi je zovemo klasa amatera, zapravo je to kup HMS-a, koji je namijenjen baš za te vozače koji se prvi put susreću sa utrkama i tu su slabija konkurencija i vozači su tu negdje i nije toliko profesionalna razina. Evo, mi imamo dečka iz Osijeka, 35 godina ima dečko, prvi put će sad voziti utrku u toj klasi, da isproba da vidi kako je to. Jel? Vozili se utrka protiv vremena ili se svi natjecatelji skupe pa onda zajedno vozili? Kvalifikacije su, dakle, mjeri se vrijeme. Ko ostvari najbrži krug na kvalifikacijama, normalno na prvom je startno mjesto i tako dalje, drugo, treće, četvrto. A kada utrka krene, ako ovo je sa zadnji, mjesto dođe do prvog i završi ko prvi, on je prvi. Znači, gleda se kao u formuli, ko je prvi na cilju. To jest u zadnjem krugu, ko završi prvi, taj je pobjednik utrke. Od svake discipline se voze po dvije utrke. Znači, imamo jedan krug utrka, pauza, drugi krug utrka i onda se zbrajaju bodovi iz obje trke i sažima se ukupni poredak. Koliko je prijavljenih natjecatelja u kojoj kategoriji? Preko 40, tako imamo 19 skutera, što je iznimno dobro, inače skuteri znaju biti manje, ove godine stvarno velik odaziv, 19 skutera imamo, to je 19 vozača skutera i supermota u obje klase, kup HMS-a i profesionalci i Alpe Adria imamo negdje 25 vozača. Dakle, došli su nam Slovenci, Srbi i Antalijani. Tu vozim u kategoriji Alpe Adria i italijansko prvenstvo nacionalno. To je zapravo motor od koliko kubika? Od 450. I kako se iskustvo vidimo, izgleda da je noga povrijeđena, što je li to bilo nešto na treningu ili nešto od prije? Danas je bilo na prvem neslužbenom treningu. Jer sam padio na jednom ovinku i događa se. Se mi je malo noga obrnila i sad me boli. Ali stisnit ćem zube. Znači, vozite bez obzira. Evo jedan glasni primjerak skutera. Vozit ćete i dalje utrku, bez obzira na povredu. Da. Sad smo uradili neslužben trening, jer sam napravio pole position. Znači, startam prvi i vidjet ćemo. Startamo na podijum, na prva tri mjesta danas. Kako ste zadovoljni sa Osijekom kao domaćinom? Pa da, moram pohvaliti organizatora što je napravio lepu stazu, baš se mi sviđa i pričekalo nas je lijepo vrijeme i čekamo utrke, kad počne u 2 sata. Što je najvažnije za odvozi dobru utrku? Koncentracija i mirna glava. Bavim se skuterima već 4 godine. Prije 2 godine sam bio, znači, prva Hrvatska u klasi Open, znači to je klasa bez ograničenja koja se sad u biti prebacila u klasu No Limit. Okupilo nas ovdje skoro 20 natjecatelja, vrijeme nas je poslužilo. Trenutno sam kvalificiran kao treći i eto, uskoro kreće utrka, eto, nadam se ukupnoj pobjedi pred domaćom publikom i vidjet ćemo kako će biti na kraju. I prije 2 godine si bio pobjednik, kako je izgledala ta utrka, kakva su iskustva, evo možemo onda reći da si iskusan vozač? Pa bilo je dobro, domaća publika ti dosta digla raspoloženje sa navijanjem i opet staza evo dobro složena. Biti svake godine budu neke preinake, ali evo za skutere je stvarno dobro složena staza.
Prošle godine sam se isto natjecao, imao sam tehničkih problema, kao što vidite, to je što se tiče skutera, je šarafanje cijelo vrijeme, od početka do kraja cijelo vrijeme su neki problemi. Znači mašine stvaraju probleme? Pa sve stvara, kad to su u biti prerađeni sve skuteri koji serijski idu 60-70 sat, 80, a mi ih, ajmo reći, dignemo snagu da imaju ubrzanje 0 do 100 za 5 do 6 sekundi. Tako da. Li onda te skutere i po cestama? Ne, to je sve registrirano. Nekad prije jesmo dok nas policija nije pohvatala i dobili smo se lijepo kazne i onda smo se smirili i to je to. Najveći problem je što u biti nemamo se gdje voziti, evo ovo bude jednom godišnje, neke staze za takvu vožnju u Osijeku nema, evo jedino tu ova motocross staza i to je to. Tako da možemo na neki način uputiti apel onima koji bi mogli to nešto učiniti da i po tom pitanju ostvare mogućnosti da ih možete prakticirati. Da, neka karting staza kad bi se izgradilo, biti bili su planovi i projekti iz EU fondova, ali evo ne zna se u biti šta je na kraju s time, ništa se ne događa. Neka karting staza kad bi bila, privukla bi puno više natjecatelja i vozača iz cijele regije. Jer u biti najbliža staza je kod Zagreba, što je skoro 300 km odavde, tako da i najobičniji trening košta od 100 eura pa naviše za jedan dan vožnje. Dakle, skupi sport. Je. Što se tiče samih uvjeta na stazi, evo što je najbitnije za samog vozača, koji bi to bili možda mali trikovi koje bi mogli podijeliti s nama? Pa, fizička kondicija je najbitnija jer moraš biti brz od prvog do zadnjeg kruga. Skuter mora biti brz, ne smije se kvariti, znači dobre gume, dobre kočnice, znači sve mora biti kako treba jer i najmanja greška može dovesti do pada. Evo sad je jutros dečko pao, slomio je ruku, vanjski prijelom i evo ga u bolnici je, izvlačimo ruku i eto. Vjerojatno se ne radujete na takav način eliminacije konkurencije, ali kako gledate svoje današnje protivnike? Pa, dečki su dosta dobro pripremljeni, imaju jako brze skutere i vidjet ćemo, bit će zanimljivo, eto. Kategorija Supermoto Amater. Kako je voziti u toj kategoriji Supermoto Amater? Jesu li potrebne nekakve posebne pripreme, ili to zaista amaterski ili ipak morate napraviti određene stvari prije same utrke? Pa ja sam prije vozio i profesionalno prvenstvo, ali sad imam pauzu od nekih 4-5 godina, pa sam se prijavio na ovu utrku u Osijeku. U biti meni malo lakše to voziti nego nekom ko prvi put kreće, ali u biti može se krenuti s nekim serijskim motorima i malo prerade i to je to. Što se tiče same utrke, što očekuješ? Pa očekujem da završim utrku, da niko ne nastrada i da sve bude okej. Okay. Kakav je osjećaj sudjelovati uopće u jednoj ovakvoj manifestaciji u Osijeku, gdje to, hvala Bogu, nije prvi puta, ali ipak je relativno nova stvar? Pa evo, ja ovaj put sudjelujem ko organizator i ko vozač, tako da 4 godine već ovo radimo, tako da nije loše, svake godine sve bolje i bolje. Ove godine malo problem sa brojem vozača. Ali kak je problem s brojem vozača, tako nije problem sa raznim zemljama, tako da imamo dosta vozača iz Slovenije, Srbije, u biti ima više stranih vozača nego hrvatskih i to mi se sviđa i nije loše ispalo. Osim ovih klasičnih stvari koje su vezane uz trku, pripremili ste i nekakve druge zanimljivosti vezane za samo ovaj događaj. Tako je, znači nakon prvog kruga utrka, znači zbog publike da im ne bude dosadna i zbog samog događaja, ali to podrazumijeva, jel ovake događaje oktanske, imat ćemo znači sexy car wash, dakle atraktivne dame će se malo skiniti i pokazati kako one peru aute, kako su ih naučili, i imat ćemo freestyle stunt vozače koji će na skuterima i raznim drugim motorima izvoditi akrobacije, znači zadnji, prednji, vožnja bez ruku, stajanje na motoru i tako dalje. Nakon ove dvije priče koje ste imali prilike vidjeti, dolazimo na filmski teren. U društvu smo naše dvojice kritičara, Vjekoslava Rosandića i Kristijana Stakora. Dobro večer. Dobro večer. Evo, možete nam predstaviti film koji ste gledali ovoga tjedna i koji ćete, nadam se, toplo preporučiti našim gledateljima. Jes, svakako ćemo ovaj film preporučiti. Radi se o najnovijem ostvarenju Dana Fogelmana, zapravo debitantskom filmu Dana Fogelmana. To je čovjek koji nam je poznat kao scenarist do vrlo zapetljane priče Disneyevog animiranog filma i Crazy Stupid Love, također jedne odlične komedije. Naime, radi se ovdje o filmu koji se zove Danny Collins. Naslovna uloga tu tumači Al Pacino, vrlo poznat našoj publici, Oskarovac, zaista doajen filmske umjetnosti kao takve, Annette Bening je tu također, Christopher Plummer, Bobby Cannavale i naravno Jennifer Garner. Radi se ovdje o pomalo
zanimljivom komičnom dijelu koji u biti ima dosta elemenata drame. Znači, u biti radi se o filmu koji nam govori o ostarjeloj rock zvijezdi, kojeg naravno tumači Al Pacino, i u biti događaju koji ga sa jednog normalnog životnog puta, gdje on u biti dosegao vrhunac slave, živi jednim mirnim životom gdje doslovno ima sve što poželi, novaca koliko želi, ga jednostavno jedan događaj, u biti dobivanje pisma koje je napisao John Lennon glavom i hozentregerima prije 40 godina, jednostavno baca u očaj zato što shvaća da je dobio to pismo prije 40 godina, kao što mu je bilo namijenjeno, da bi u život išao jednim posve drugim smjerom. U biti, on se proda, on je komercijaliziran, on je u svojoj karijeri, koja je u biti bila dugačka, ali kratkoj originalnoj karijeri, bio jako dobar pjevač, ali onda počeo pisati i to jest pjevati pjesme koje nije on napisao, to jest jednostavno postao je komercijaliziran i to je u biti publika zavoljela i on je poželio jedan veliki uspjeh, no nažalost to nije ono što on htio. Upravo sada kada dobiva to pismo, odlazi iz te svoje velike vile, odlazi u hotel i u biti pokušava se spojiti sa svojim davno izgubljenim sinom, koji također ima svoju već obitelj. I sada je to u biti jedna topla, možda ljudska priča, gdje ostarili rock pjevač pokušava zadobiti svoju obitelj natrag. To je ukratko radnja ovoga filma. Mogu ga svakako preporučiti zato što radi se ovdje o jednom, kažem, ostvarenju koje je onako nepretenciozno. Nema neku, možda neki viši smisao, nego više ide na emocije, ide na to da nam pokaže kako i ti bogati, možda i ljudi koji u biti žive savršenim životima, ne žive tako savršeno kako mi mislimo. I u biti radi se ovdje o tome da čitav film počiva na plećima Al Pacina. On je zaista odličan i u nekim trenucima filma mislimo da se zapravo radi o doslovno dosjetkama i nekim replikama koje bi Al Pacino i normalno na setu rekao. Jednostavno, on kao da glumi samog sebe, osim što nije glumac, ovdje je on pjevač, ali u biti glumi samoga sebe. Pola filma zapravo vjerujem da nije bilo napisano, nego da je u biti ostavljeno njemu i odlično Annette Bening da jednostavno sami u biti nađu da je te replike koje oni međusobno imaju jednostavno tom kemijom i kažem u biti njihovim talentima da sami u biti pronađu kako će riješiti određene scene. I to se zaista vidi u ovom filmu. Zaista je to odlično. Mogu ga zaista preporučiti. Možda nije kao film koji ćemo ga se sjećati jako dugo, ali svakako je jedan film koji ćemo svakako moći pogledati u subotu popodne, nedjeljom na večer, znači od 7 do 77, zaista svi će moći vidjeti ovaj film i svi će se dobro zabaviti. Otprilike nekako kao i sapunica od prije 20 godina koja se zove I bogati plaću, sad me ovo malo asociralo na cijelu tu priču. Kako se vama općenito sviđa ovaj film i s tehničke strane kako bi ga ocijenili? Pa no, apsolutno mi se jako svidio. Ovo je, pa mogu bi čak reći, jedan od najugodnijih iznenađenja u zadnje vrijeme, zato što ovo nije nekakav veliki blockbuster koji je bio izreklamiran, koji je izreklamiran na sva vrata, zaista ovo, bez obzira na sjajne glumce, ovo je jedna nezavisna produkcija. Ja svakako pozdravljam distributere koji su se odlučili prikazati ovaj film, zato što zaista, pa čak i iz američke kinematografije ne dobivamo prečesto znači ovakve male filmove, osim ako nisu nominirani za nekakve nagrade na kraju, na kraju godine. Slažem se apsolutno sa svime što je Kristijan rekao, da se ne ponavljam, bi samo dodao da ne mislim da je samo Al Pacino da ne samo da je sjajan, nego mislim da mu je ovo najbolja uloga nakon već jako, jako dugo. Recimo, zanimljivo, prošli put smo pričali o Will Smithu koji je imao jedan niz ne baš sjajnih filmova. Ja bih čak rekao da Al Pacino za njih nekoliko godina je imao čak i možda čak i još lošije filmove, 88 minuta, Righteous Kill, gdje su ga pokušali ponovo spojiti sa Al Pacinom, Jack and Jill s Adamom Sandlerom, uz kojeg Norbit izgleda kao Oscarovac, tako da mislim, što reći, ovo je apsolutno savršena uloga za njega, izvanredan je, topao je, i upravo ono što je Kristijan rekao, znači često puta se imamo osjećaj da gledamo pravog Al Pacina, znači a ne Danny Collinsa. Također bi spomenio pohvalio mladu glumicu koja igra njegovu unuku, to jest kćer Bobija Cannavale, Jennifer Garner. Scene gdje su ona i Al Pacino su
ono su zaista onako jako lijepo napravljene i opet se vidi koliki je to glumac, znači da on dopusti tom djetetu na neki način da, ajmo reći, na neki način dominira, jel, ono, u određenim ove scenama. Također bih pohvalio, recimo, bez obzira što smo puno puta vidjeli ovakvu priču, rekao bi da kraj nije do kraja ružičast, kao što očekujemo ovakve vrste filmovima, nego ipak je puno životniji. To je ono što se meni sviđa. I eto, još na kraju bih samo spomenuo da na početku filma Collinsov najveći hit ima, zove se jedna pjesma Hey Baby Doll. Pjesma je toliko grozna, ali ja, ono, otkad sam pogledao film, ne mogu je izbaciti iz glave. Znači, ponavlja se Everything is Awesome, ono, na neki način. Iz Lego filma, ali? Da. Jedna apsolutno grozna pjesma, ali toliko je zarazna da je to nevjerovatno. Dapače, čak sam na YouTube-u već našao nekoliko videospotova. Tako da, apsolutno velike preporuke. Mislim, ja mu dajem osmicu. Mene zaista film jako, jako ugodno iznenadio. Obojice ste zapravo spomenuli da Al Pacino u filmu glumi na neki način i samog sebe. Primjećujemo li u posljednje vrijeme više filmova u kojima glumci na neki način interpretiraju sami sebe? Evo, za primjer ćemo samo reći Birdmana i Michael Keatona koji glumi nekadašnju akcijsku zvijezdu, a znamo i sami da je glumio Batmana prije 25 godina. Upravo tako. Izgleda da je to možda sada neki trend koji je zanimljiv upravo zbog toga što ima u Hollywoodu sada već dosta glumaca koji su prešli možda neki svoj svoje zlatne godine. Već je li to možda ta kriza srednjih godina koja je? Pa moguće da je, zato što zaista imamo nalet, prvo imamo nalet mladih glumaca, što je u redu i što treba biti zaista. I to je zaista i normalna pojava i tako to treba biti. No još uvijek imamo one, znači, tu zlatnu generaciju kao tipa Al Pacino, Robert De Niro ili Michael Keaton, koji još uvijek nisu na zalasku. Znači, oni su još uvijek aktivni, još uvijek mogu ponijeti, zaista sami mogu ponijeti film, iako ovdje zaista nije samo Al Pacino odličan, zaista su svi dobri, nego zaista imamo tu puno filmova gdje ti stariji glumci, znači starije zlatne generacije su jako dobri i onda to u biti i producenti, i scenaristi, čak i redatelji žele iskoristiti. Zapravo znaju da ta generacija nije došla tu preko noći. Oni su zaista ljudi koji su svoj zanat dobrano iskovali. Naime, samo je potrebno spomenuti da Al Pacino nije naturščik kao što su mnogi današnji glumci i glumice, nego je to čovjek koji je zaista obrazovan glumac. On je na Njujorškoj akademiji, u biti Njujorškoj školi Stanislavskog, to je Lija Strasberga, glumio i diplomirao u biti. Tako da on čovjek koji je možda jedan od najboljih trenutno živućih uz Roberta De Nira i tako nekolicinu glumaca još, koji zaista zna, koji je obrazovan, koji nije tu došao sasvim slučajno. Tako da taj njegov talent, naravno, koji mora biti, i ovdje uz to obrazovanje zaista došao do toga da je on takva zvijezda kao što jest. I to producenti znaju i to žele iskoristiti. U ovom filmu su to zaista iskoristili možda na jedan od najboljih načina. Jer zaista on je ovdje svoj. Sve što vidimo u ovom filmu izgleda toliko jednostavno. On to radi s tolikom lakoćom, ali mi znamo da to nije samo tako jednostavno. Da u biti najveći glumci taj svoj talent upotrebljavaju da nam dočaraju nešto što da izgleda tako jednostavno, a zapravo se radi o velikom poslu, o velikom talentu i velikim odricanjima da dođu do toga. Tako da, upravo o tome je riječ. Mislim da vašu ocjenu nismo čuli. Moja ocjena je također 8 od 10, to je dosta visoka ocjena. Ne može biti viša zato što postoji određeni sitnica u ovom filmu koje jednostavno, kažem, treba jednostavno previdjeti zato što se radi o jednoj toploj obiteljskoj priči, kažem, koju može gledati svatko od 7 do 77 i tako treba shvatiti ovaj film. Jednostavno, velika preporuka. Nastavno na ovu priču, nekakva alternativa u ovom filmu? Nekakva alternativa, možda bi bilo koji autobiografski film u biti koji ima veze sa glazbom, znači neki musical recimo. Jednostavno, radi se ovdje o filmu koji nije možda tako čest po svom žanru, jel, zato što, kažem, imamo spoj drame i komedije, jel? I u biti na kraju, kao što je Vjeko rekao, imamo možda više realizma nego što bi to očekivali. Tako da, u biti neka komedija ili drama koja bi išla u smjeru glazbenog nekog izrečaja. Vjeko, slažeš se? Apsolutno.
Ja bih samo spomenuo na kraju da je ovaj film nevjerovatno duhovit. Recimo poznati britanski filmski kritičar Mark Kermode je zapravo rekao da je film da je komedija, da li komedija ili komična drama, ono uspješna ako se nasmije minimalno 6 puta. Što se mene tiče, film je prešao 6 puta prvih pola sata 45 minuta, tako da ono opet apsolutno preporuke. Vi ste ovdje naš stručnjak i za one sitnice koje se događaju iza kamera, za one kuloarske priče, je li bilo takvih nekakvih priča vezanih iza ovaj film? Pa nije, to jednostavno se radi o jednom malom filmu koji je zaista ono prošao totalno onako ispod ispod radara, što je malo čudno s obzirom na ovakvu ekipu i s obzirom da se radi o Dan Fogelmanu koji je uspješan i scenarist i na filmu i na televiziji, tako da jednostavno to nije film koji povlači medijski previše pažnje, koliko god on to apsolutno zaslužio. Hvala vam puno na ovom osvrtu. Hvala vama. Hvala vama. A našim gledateljima ćemo samo napomenuti da dijelimo 2 ulaznice za onog najsretnijeg gledatelja koji nazove 400-022, pozivni broj 031 ako ne zovete iz Osječko-baranjske županije, za film Boy Choir. Pa eto, ko bude bio najbrži, može ići u Cinestar Osijek i pogledati taj film. Hvala vam lijepo još jednom na pozornosti i ostanite i dalje uz Osječku televiziju.